Osim uha, imaš li ovako zdravstvenih problema još? Ma kako, ko staro, znaš, dolaze haberi osakle. Nekad nesa malo žigne, nekad nesa ureko žigno mnude, pa kad je sve tvoje sestru, to isti damar. Čvakaj, znaš, onda je dotrajalo sve na likova. Da dobro, pretpostavljam, ali kahva se more popiti još uvijek. Kahva se more popiti, ne škodi pritisku. Ništa. Daj mi kaži, jel se vole više unčadi u djeca? Ma ne znam šta ti ću rekla. Boga mi, meni je mlada priča jako neki moje čeri. Aha. Meni je mlada jako priča neki moje čeri. Posebno je volenje, vidiš. I onaš, ako nismo jedna drugog zapale u oči, pravo, nismo. A moje su čeri sve ostaje za svoj život. Tako je. A meni je moja mlada ostala, pa kakva je, meni je moja mlada priča jako. I ona je za svoj život, ali je s tobom. Ja. Tako je. Eto. Tako išlo je to, tako došlo. Tako se to, to nije samo u mene, to u svemu svijetu. Tako bi trebalo, jel' da? Ja, tako treba da bude. Da. Kaži mi, ima li sad puno vremena je prošlo kako si udovica? Ja sam čuo da si udovica. Jel si u dugo vremena ostala? Na, moju sekar Ahmed reci, kaže, priča je mlada, kaže ženo, kaže ne cijeli. Nije me razum, hajde to da učemo. Mlada, tuđe djece nek moje. Ona je tebi priča, a što ti voliš svoje djece, to drugu. Nije dala priznat da je priča mlada, kao o Šveri. A Bošnjaković, gospodin, nema ga. Nema, svi su, i sekar je umro, i sekar. A tvoj čovjek? Umro i on ima 15 godina. A u puno? Sad će biti u martu, 20. marta, ja mislim, kako je umro. Eto. A ošao cijepa drva. S nogu? Ja, ošao cijepa drva, u šumu s jednim mladićom. Klanjam ja, onda podne, a on je Ana mu sobi klanjao. I on zapovijeda mladi, ode ja cijepac, on i panj što mi je dao šuma. A neću sam, donesi mi kruh i kafu. A ona nermo viče, sad babo, evo ja hoću samo za podničku kafu, mi smo uvijek pili. Kaže, neću ja piti kafe, ti mi donesi kafu i jelo. A ja čujem što on govori. Kaže, ona dođe, babo, ode cijepac, kaže, on i panj, kaže, veli da mi donesem kruh, ja ne znam ni djetu. Reko, znam ja. Kaže, pa kako ćeš čitit slava, kao nešto mi stomak bolio. Osjeća polako, djeci na riječ. Mlada je gotovla, dobro znam da je napravila onu lim, osporeta, pun kifla i metla da se peče. I tu donesem ka jela i kafu. A neće ja sam ići. Ono oču i ona tako meni pogleda, koji ću ja. I ja ustanem polako, kad sam klanjala i pomuzam kravu i legnem dok ona naredi, da se reko još malo odmori. Ona mene zavika. Meni se učinilo da on nije ni siguran. Ona mene zavika, aj mama ustani i kaže, vele babo je u šumi upu. Eto, ona me rekao, još i trebalo, eto. I ja ustanem i tam, ne meš naći muška. Nema auta, nema. I najde me ovdje, jedan komšija ostavio kola, a djece mu je vozilo kola. Hajde, kola, upomirem za ušumi. I on tako, mi tam, a ona žena što je njezin sin ošao, čeka me tam na brijegu. Hajde Bolanka je moj nihar, kada je velik zole, kada upuje Renzo, on je znao, vidio odmah da umru. Ja, ali nije rekao, nije... Ja. I mi tam, dok sam ja stigla do nja, oni su njega svukli. Evako malo, ne znam kako ti rekla, nije daleko. Rekao, djeca, on nije živ. Jeska je van, sad je on sama razgovaru. Uđa me da nije. Malo kako je kapa bila, podvratila gor kosu i svukli mu gor majicu i košlju. Nije on rekao živ, Jeska je, on je nama davo znak. I on njega uzmu, on je odnio motorku i neki je ključića od motorke, ne znam se šta nije, u taške, pometu u taške. Kad ja dom za njim rekao, dragi Bože, medeni zavlihno vremena sad vidi. Dok sam ja došla do djece, a oni su njega neki ukola. Ovi je mali se sa mnom otišu, osu. Pomogom po ne stvari. Ja samo onda, on je se bio s njima, on se vratio, dođe do materi. Matera ga pita, da otišu, on došao isnet. A bio Muhammed alaih salama rođen dan. I bio me ludi zagući. I došla njegova mlada, sobrisovska žena. Ajmo kada je danas, dobro, ima mevlud u džami. Kaže, ja ne mogu, kaže, danas mislim ako Bog da sutra isplati dažbine i u džumu. Četvrtak bio. I on ostade. Tako kako bi... Žao mi je, žao mi. On je pao, kaže, izlizali s jedna dva ona. I scijepo i pošao ukazijevat kako je on oborio onih rast. Bio on se da se oborio ti rast, bio veliki rast, nikad neće više ni baš, ni bi tu nas šumio, ni ti ne nekada. Sve je otišlo? Ja. Sjekli mi drva, prije se uplaćevalo. Pa tebi šumar odijeli kuda će sjeći. Bio, brate, hrastu, velikački, ne znam bilo kad goje, to je moglo ovako upasat. On jednog upita, on je iz Džamata, rodom pa došao ovdje, nekad uzeo njegov otac, a ovdje se oženio, pa izošao vam u naše selo. Pošli ga ti, kaže, Asima, Borka je mogu. Neko odje i pored motorke, ja odjela ručak, nisam smjela krenut kući, dok nije raz u puk, to je sila. Ogromno. A on vidio iz njega da izlaze iz tele. Raz je upu, raščepio se, pao. To je niz lic onih kada ide jarlica, med, ali ličeš ga jest po licu. Moja jetra bolje pravi, one satine. Hoćeš jetriva satine, kaj pavuća sad napraviti, kaže, ono gale, i Boga mi ona voska. I ona ostala da ja krenem kući. Nije mi briga, reko, sad upuje raz. I one kad jevo je tome mladiću kako su one oborili ti raz. I kad je samo tri put, kaže, jeknu i gotovo. I odnese. Ja. A pomalo je mlada osjetila više neki, a bio mu onaj lijekovi. Htio da uzme lijekovi da ću upast. Eti dan, i kad je pošao, ona je negdje dol malo vidla, ali ono, opet, hajde. Koliko imao godina? Bio je 70 mesečini. Nije puno stariji od tebe bio? Po njihovim pričanju godinu. Samo godina? Ja. Da. Godinu je bio stariji od mene. A daj mi kaži, tvoje godine, jesu doživjeli tvoji? Braća, sestre, roditelje su doživjeli tvoje godine? Do sad sam ja najviše živla. Još mi je jedna sestra živla 85. godinu. Da ne ureknemo. A ono je, jedna mi je sestra umrla, nije namirila ni 60 godina. Onda neka 73, 74, 4 su mi sestre umrla, bilo nas je 6. Da. Još ima najmlađa i ja. A ne znam nikad od koliko mi je godina umru brat. Imali smo jednog brata. Ne znam od koliko on godina umru. To je nešto nisam zapitijevala. A da te pitan, Hačima, kako si ti znala da su mene kolege snimao je tamo ovu konu, kako se zove? Kako se zove kona? Zuhra i dole u Ludu. Ja. Zuhra i... Kako si znala da su mi kolege snimale Zuhru? Pa vidjela vas. A gledaš ti to? Ja, bit je meni curca, unuka. Odli dane ustani, gledaj Zuhru, kad je ne snima Tata Brada, odli vidi. Ja sam čula kad je ona vama kazala, ima jedna Hačima 84 godine. Da. Evo ako gledala vas, po sad što gledam ćela biti. Dobro, dobro. A vidjela sam vas kad ste imali jednu gore Eminu što ima, što vas je vodala. Ja sam bio gore snimao onu Čazibu i Dervu. Odika je nane ustane mi ju vićemo po nadimku nekakvim, ne znam, kad je odi vidi sad, si legla, hajde vidjaj Kuburinicu, evo snima je Tata Brada. Oni ako nešto viđaju da ja volim viđat, oni mene doviću. Moram posjetiti tvoju konu na Rasemu. Rasemu ja? Husanović. Husanović. Ja. Ja sam u nje snimao brata. Ona je iz jednog smo mi sela od nasilja. Neka smo mi familija, samo kako smo ostarile, ne znamo ni jedna ni za jednu. Ne mogu ni ja otiše i ona ne dođe. Tako je. Kako odje pa poselami, ne pa ne. Tako je, tako je. Evo ja ću poselamiti onda, jel de? Da ja mogu otići i prohodati, imam ja tije svoje, naš kolegica, s kim bi ja mogla govoriti, moram nići, evo je omladini. A ne mogu. Dok kad si čuvala krave? Do koliko? Do kada si mogla čuvati? Čuvala sam dok god hoćeš. A držali smo krave do prije 2 godine. I on se snaha brinula? Ja kako je mlada oborila, mlada ukinula kravu i više nije nabavila. Eto. A držala sam i po 2, i po 3, bikuva, svega. Eto. Meni je bilo sve zdravo do ove jeseni, što nemam ništa od goveda. E sad mi nije žao zato što znam da ne mogu. Ne bila sposobna položiti gotovuga. Ne bi smila jako popiti se gor pa skinti. Sijeno je, da, da. Nešta, ne bi. I onda odmah mi nije žao kuću ga kad nisam u kadri na hranci na pojče. Sad se čuvaj. Ja. Sad se pazi, čuvaj. Čuva se jer možda adem upaz dok se okrenim. Pazi se, pazi. I pritisak, šta ja znam. Sve je dobro, Allahu šuću dragom. Još mi niko, da kažem onom, da mi izneti posle pravu. Donesi mi žena jelo i jednim i eto. Imaš pomoć, snahe, unučad, vjerojatno. Evo, curce kad polju u trgovine, jer se trgovina ne mogu otići. Nane, imaš šta poslati? Ima. Pošaljem ako mi šta nam pa neće, ako ne poželim. Aferim. Hvala ti da si živa i zdrava. Hvala ti kad tako veliš, ali ja, brate, kogod otvorim vrata, ja mislim ide i pored mene. Nije još, neće. Neće još dugo. Ne skiraj se. Ne znam. Zavim. Mašala. Čija je ta mlaga? Čirka me ova srednja, to je Čirka najstarija i zad, ono mi je najmlađa. 3 će? Jes, 3 Čirke. Maša. Osim uha, imaš li ovako zdravstvenih problema još? Ma kako, ko staro, znaš, dolaze haberi osakle. Nekad nešta malo žigne, nekad nešta reko žignom nude, pa kad je sve tvoje sestru, to isti damar. Čvaka, onda je dotrajalo sve. Da dobro, pretpostavljam, ali kahva se more popiti još uvijek. Kahva se more popiti. Ne škodi pritisku. Ništa. Hajde pritisak, nekad naki, nekad naki. Ja ne znam da ne valja, a kad izmerim ne valja nikako. Kad god izmeriš, jel? Ma šta ja znam za čega mi dođe, ne bi ja trebala jako ništa da me boli, niti imam kakve brige, niti imam kakvog posla. Sad je ovdje najlaj... Ali nema, došle su te godine da ti čuješ sam sebe. Osjetiš ovdje nešto da se dešava, nešto drugačije? Osjetim ja u ruku da se glima nekad kruvo, zašto ti ni? Ne mre me ne dati. I sama i cani. E sad ću pručati. Da, da, da. A nekad ovdje, pa i to da je otkinuta. Ko da nije tvoja? Ko da nije moja. Ali jesam sam kriva kad sam bila mlada. Bio je čovjek u pokreću pa su dolazili sve u naš mlin. Ja sa zavom kopala tu, nije bi tam i udarila kiša, nema ključa ovda. Tam u starom selu, nije ovo ništa bila. Udarila kiša. Ajmo u mlin. Kad mi u mlin, ti čovjek što drži. A znala sam ja njega istirom, pošto mi je matera bila iz tog sela, pa sam ja išla. On jadni. Meni došao smije, ne mogu. On sakri njiha podnake i opet na vrti dršu. A ja kuću pa za mne. Ne valim, toliko meni došlo ono da se smije. Kada je zava kuću ošla, ako nisam mogla više, bilo mi žao što se smijem, a ne mogu ne da se smije. On huda njiha metne ispod koljena, ali džaba opet vrti. I mene se, kad mi je bila ta či iz Amerike, tako me nešto snašlo i ja dršim. Ona se smiju, ko smijete vi se, i Nana je se smijala, kad je bila mlada. Smijala se čovjek, imam djelera i on dršio bi i u ruku. Rekao, od čega dršiš, kad ne znam ni ja, sad ga ne moram ni pitat. I ja ne znam od čega dršiš. Kako kažu, okrenuo se kolo. Ja, a starija sam od djelera 6 godina. On je 44. I 6 godina sam od njega starija. Pa čekaj sad, jesi li najstarija u selu? Ja je ta komšinca. Šehida? Ja. Kona. A od muškaraca? Ima još jedan mujo. Tamo iza Trakova. On je najstariji. Više nema u nas. Kako se preziva mujo? Bećirović. Hajde, probat ću ga posjetit pa da vidimo i njega, da upoznamo. On je odmah tam iza Trafova, kad izideš gore. Dobro, naći ja njega, ne skiraj. Pa kad sam našao tebe, naći i njega. On je najstariji od ljudi. Bio je jedan ismrt, ali on je prošle godine dobio udar i umro. Eto, više nema starije. Hoćeš poselamiti koga? U Americi i gdje? Hoćeš ići u Sanuki, ja. Pa eto, to je Kona, hoćeš li djecu, unučat poselamiti u svijetu? Neću poselamiti u Sanovku. Dobro. Evo ja viđam ovdje nijedna vrata. Djecu, unučat. Pa imam i unučat, imam i... Selamiš? Imam jednoga u Sloveniji. To si rekla? Hoćeš ih reko selamit, evo, poselami. Poselamit ću Ferida u Sloveniji. I imam jednoga, neđi u Hrvatskoj, ne znam, na kom je mjestu, naš. A ja ne znam, jel došao sinoć kuće, jel dođući petka kući. Evo im kuća, odmah, evo tu mi je jedna čiji, evo što je ona kuća sa tarasicom. Nije daleko, znači. Eto mi je čerinska kuća. Nije odšla daleko. Ma nije daleko. Tuda je napravila, sad ima 2 djece, 2 curice, 2. Maša. Bilo im je preko 5 godina. Buzanci, jel? A oni jedan, tamo od druge šere, šlapu, seljenje, nešto nije sretan u braku. Kuću ima, sve kuću ima, samo nema žene. Eto. Sve ima i kuću i prikuću i sve, samo nema žene. Ne, samo nije u životu dobra. Biće ako Bog da, hajde, nemoj se sikirati. A imamo 5 od jedne čere, što mi je najmlađa, što sam je rodila kad sam došla ovdje. Imam 2 sina, jedan je u Njemačkoj i ima 2 djece, a jedan ima 1, a ovdje, kao išao i on, nije u Njemačku, u Šversku, U Njemačku je išao po tri mjeseca, više ne ide. Nema ga ne ovdje, ne znam šta je bio. Imamo je 8 unučar. Imam unuku, ima 3 djece. Ima 2, ima 1. Jedna rodila i... Sad ti kažem, imam 9 praunčari, 8 unčari. I bogatstvo. I šuću drago mala. I drago mi je što sam doživjela što je napravljen evi most i džamija. Lijepa je. Lijepa. Ja. Hvala i narodu i dragom Allahu kad pripućuo mi život i sve vi ko taj čovjek vidite ovdje džamija. Ja hoće kad je ovdje džamiju, ali neću ja doživiti, ne doživiš je nijedno, ni čovjek ni žena, ona kutica sebi džamije. I sad u njoj neće biti njegovoga nikoga, kuća je prodana, samo se čeka da čovjek naseli i zrevze se sva ta familija. Eto, već u kući nema nikoga više. Sin im bio jedan poginuo u ratu, kćer se poudale i prodala je tu kuću i eto. Je. Hvala ti. Hvala ti na priči. Možda sam na nečaj prosipala brezveze, ali... Nisi, evo imaju svjedoci. Ništa. Sve je dobro. Nemoj ti meni šta zamjeriti. Nemam ti šta zamjerovati. Ja sam malo banuo, nenajavljen. To je vaš posao i hodate, imate volju proći, prođite i... Jel se tebi sviđaju priče što radimo? Priče? O ja, ono, na Tata Bradi. Sviđa ti se. Da nastavimo tako. Sve je lijepo. Hvala ti. Dobro, sve u redu. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U 2 klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.